Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Toyota CHR iz 2022. godine sa 23.800 km. Auto je u vlasništvu kod prvog vlasnika, sve je rađeno u ovlaštenom servisu. Također, auto još ima tvorničko jamstvo 10 godina ili 150.000 km. Kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka. Sve se nalazi u prvom laku. Također ćemo vam to i prikazati. Što se tiče dodatne vanjske opreme, znači LED farovi, svjetla za maglu, senzori koji su dodatno ugrađeni. Na prednjem braniku su sitna oštećenja, ništa prestrašno. Tako da što se tiče prednjeg kraja, sve je jako uredno. Također aluminijske felge sa zimskim gumama. Na lijevoj strani jedino na vratima su vidljiva sitna oštećenja. Ostalo je sve jako uredno. Na stražnjem dijelu možemo vidjeti isto parking senzore, kameru za parkiranje. Nema nikakvih oštećenja, sve je također potpuno uredno. Desna strana je savršena. Također auto ima keyless, otključavanje bez ključa. Što se tiče same unutrašnjosti, znači sjedala su presvučena u tkaninu, stražnja klupa je preklopna, sve je potpuno uredno. Ima električno sklapanje retrovizora, električno podešavanje, sva četiri električna podizača za stakla. Vozačevo sjedalo je jedino podesivo po visini. Znači, adaptivni tempomat, kožom presvučen upravljač, dodirni ekran, dvozonski automatski klima uređaj, USB priključci, automatski mjenjač, naslon za ruku, sjedala su u odličnom stanju, ali sve na vratima, auto je doslovno nov, šivana koža. Tako da što se tiče unutrašnjosti, sve je u perfektnom stanju. S obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Auto nije neki preveliki potrošač, odličan je za grad, za neku manju obitelj, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala na gledanju, lijep pozdrav!